Buj, Paj, grijehu moj mali, spavaj, moja lijepa sramoto. Zbog tebe su me protjerali, da tuđe rublje prostirem plotom. Nazvali su me svačim redom i klejeli i mene i tebe, sine, kao da ti nijesi čedo, lijepe oči materine. Buj, Paj, da porasteš naj, velika oni jablanovi, snažan kao oni zagrljaj, lijep kao ona mjesečina. Spavaj, lijepa sramoto materina.